Boban i Možemo će uništiti klub. Dinamo je postao kopija Hajduka gdje ulica vlada klubom. Sve što je Zdravko Mamić gradio, ovi će uništiti. Dok je u klubu bio Zdravko Mamić, bili smo pravi evropski klub. Takve poruke dobijam zadnjih dana, pa čak i u nekim komentarima u prošlim videima. Da odmah krenemo na stvar. Zdravko Mamić je u svojem vremenu vladavine imao dobrih poteza, koji su Dinamo digli na jednu višu razinu. I da je Zdravko Mamić odabrao put van medija, vjerojatno bi bio jedan od najvećih. Ali Zdravko Mamić je htio biti alfa i omega. Ne samo Dinama, nego i Hrvatskog nogometnog saveza. Miješao se u svaku poru našeg društva. I kad je osuđen, kao pravi patriot i domoljub, pobjegao je preko granice u Bosnu i Hercegovinu. A sad da se dotaknemo tih navodnih uspješnih europskih rezultata pod Zdravkom Mamićem. U posljednjih 7 godina Mamićeve vladavine, Dinamo je u Ligi prvaka zabilježio samo jednu pobjedu, onu protiv Arsenala, i čak 22 poraza. Remizirali su samo jednom. Samo jednom. U Europskoj ligi Dinamo je u istom periodu imao samo 2 pobjede i 9 poraza. Klub je u skupinama europskih natjecanja često bio bez bodova ili s minimalnim bodovnim učinkom, uz brojne ponižavajuće poraze: Lyon 7-1, Red Bull Salzburg 5-1, na Maksimeru. Europsko proljeće, prezimljivanje u Europi, Dinamo nije uspio ostvariti tijekom Mamićeve ere sve do sezone 2018-19. Nakon što je Mamić pobjegao iz Hrvatske 2018. Dinamo je doživio rezultatski preporod. U zadnjih 20 europskih utakmica izgubili su samo 2 utakmice i ostvarili niz pobjeda nad poznatim klubovima: Chelsea, Milan, Atalanta, Feyenoord, Fenerbahče i tako dalje. U Ligi prvaka Dinamo je nakon Mamićeva odlaska upisao 5 pobjeda, 5 remija i samo 10 poraza. U Europskoj ligi taj napredak je još izraženiji. Klub je ostvario 12 pobjeda uz samo 2 poraza u istom 7-godišnjem razdoblju nakon odlaska Mamića. Dinamo je redovito prezimljavao, igrao nokaut faze Europske lige, osmina finala protiv Benfike, pobjeda protiv Tottenhema. Ono što je ranije bio samo san. Konferencijsku ligu nisam niti brojio jer u Mamićevo vrijeme to natjecanje nije postojalo. Rezultatski i financijski klub je postao među najuspješnijim izvan Lige petice u Europi. Dinamo je nakon Mamićeva bijega postalo evropski relevantan klub, koji redovito pobjeđuje i prolazi skupine. Za razliku od ranije, kada je bio europska vreća za udaranje. Dakle, recite mi vi sad, tko je točno gradio evropski Dinamo? Mamić, koji nas je vodio u ponižavajuće poraze i 22 poraza u Ligi prvaka, ili oni koji su nakon njega došli i napravili klub koji prezimljava u Europi i dobiva Chelsea, Milan i Atalante? Brojke ne lažu.